stepenice do izlaza. Ne smijem preskočiti niti jednu. Palim svjetlo. Mama mi dopušta da palim svjetlo. Svjetlo! Svjetlo! Mama me povlači za ruku. Kamo me vodi majčica? Mama otvara vrata, ja ih ne diram. Nikad ih ne diram. Vrata su hladna. Mama mi otvara vrata. Naš auto je plav. Ja volim sve što je plave boje. Plava! Plava! Sjedim u plavom autu. Dok se vozimo, držim ruke u zraku. Uvijek to radim. Zašto me nitko ne ljubi? Mama rukama okreće okolo stvar. Okreće ju. Mamine ruke. Njene ruke. Njene ruke čvrsto grle. Zagrlja. Majčin zagrlja. Stigli smo nekako. Mama kaže, ljubavi samo ćemo brzo kupovinu. Ljudi! Glasovi! Buka! Oni bulje, šuškaju, oni zvone, gledaju, oni se deru, oni se smiju, oni vrište, škripe, oni bruje, priđaju. Bojim se! Oni su čudovišta! Mama, plava, svjetlo, zagrljaj! Plače, vrišti. Oni govore, vidi ga kako je neodgojen. Ali oni ne znaju da ja nisam ovdje. Da nas 12.000 autista nismo ovdje. Ja nisam ovdje. Nisam. Mama govori, nema veze sine, drugi put ćemo drugačije. Naučit ćemo, naviknut ćemo se. Uvijek to govori. Voda ide iz majčine obraze. Ne želim vodu iz majčine obraze. Naš auto je plave boje. Ja volim sve što je plave boje. Plava. Plava. Dok se vozimo natrag kući, držim ruke u zraku. Uvijek to radim. Zagrljaj. Majčin zagrljaj. Mama otvara vrata. Ja ih ne diram. Nikad ih ne diram. Vrata su hladna. Mama mi otvara vrata. 34 stepenice do ulaza u stan. Ne smijem preskočiti niti jednu. Palim svjetlo. Mama mi dopušta da palim svjetlo. Svjetlo! Svjetlo!